Osječki Crveni križ u suradnji s HZZ-om pokrenuo je nakon 5 godina stanke projekt javnih radova Pomoć u kući. Projekt je win-win situacija jer nosi dvostruku korist. S jedne strane, posao će kroz 6 mjeseci putem javnih radova imati 24 dugotrajno nezaposlene žene, a od njihovog će angažmana profitirati kategorije starih osoba te osoba s invaliditetom, kojima će pomagati u obvezama i svakodnevice. Pomoć u kući prima će 100 korisnika, a popis je dobiven u suradnji s gradom Osijekom, Maticom umirovljenika i patronažnom službom. Sredstva koja su za sada osigurana su dakle na razdoblje od 6 mjeseci, tijekom kojih su zaposlenima zajamčena minimalna primanja, imaju zdravstveno, te im idu staž i mirovinsko. U Crvenom križu kažu da će nastojati osigurati sredstva za produžavanje projekta, a u obzir će uzeti i razne EU fondove. Vukovarski gradonačelnik Ivan Penava primio je ravnateljicu Gradskog muzeja Ružu Marić povodom prestižnog priznanja koje je ova ustanova dobila u utrci za Europski muzejski Oskar. Naime, Gradski muzej Vukovar osvojio je prestižnu nagradu Europski muzej godine kao muzej koji u svoj rad i prezentaciju uključuje lokalnu zajednicu. Ovo je do sad najveći uspjeh nekog hrvatskog muzeja na tom natjecanju. Ove godine natjecalo se 49 europskih muzeja, među njima i 2 hrvatska, Gradski muzej Vukovar i kuća Ivane Brlić-Mažuranić iz Ogulina. Uvjet za natjecanje je bio da se radi o novim muzejima ili novim postavama, a Gradski muzej Vukovar ima novo obnovljenu zgradu dvorca Elc i novi postav. Usporenost, ukočenost, drhtanje, motorički su simptomi Parkinsonove bolesti. Tu su još i promjene u psihičkom planu poput depresije, anksioznosti i demencije. Oboljeli imaju problema i s kontrolom mokrenja i stolice, žale se na prekomjerni umor i bolove. Sve su to simptomi koje se nikako ne smije zanemariti, posebice ako ste stari od 60 godina. Naime, iako Parkinsonova bolest nije izlječiva, pravovremenim početkom liječenja mogu se spriječiti pogoršanja do kojih inače dolazi, poput primjerice potpune ukočenosti zglobova i na kraju nepokretnosti. Oboljeli od ove bolesti, koji su se uhvatili s njome u koštac i pridržavaju se terapije, danas su se okupili na Trgu Ante Starčevića, gdje su sa svojom udrugom Buđenje dijelili letke, tulipane, koji su zaštitni znak Parkinsonove bolesti, ali i svoja iskustva. Osnovna škola Sveta Ana u Osijeku jedina je osnovnoškolska ustanova u Hrvatskoj u kojoj se njeguje i uči njemački jezik po posebnom programu u razrednim odjeljenjima koje pohađaju uglavnom djeca austrijsko-njemačke nacionalne manjine. Već po tradiciji učenici Svete Ane obilježili su dan njemačkog jezika prigodnim kulturno-umjetničkim programom. Gosti priredbe bili su predstavnici jedne nevladine udruge iz Beča koja već duže njeguje dobre odnose s Osječanima pomažući učenje njemačkog jezika u školi Svete Ane. Posrednik suradnje najveća je udruga Podunavski Švaba u Hrvatskoj koja uspješno djeluje u Osijeku. Nakon što su ranije već darivali računala i projektor, ovog su puta bečki gosti na poklon donijeli Wi-Fi signal koji će u budući biti dostupan u cijeloj osnovnoj školi Svete Ane. Nakon srebrne medalje na drugom challenge kupu iz ovogodišnje serije svjetskih kupova u Katarskoj Dohi, osječki gimnastički reprezentativac na konju s hvataljkama Robert Seligman nastupio je na svjetskom kupu u Ljubljani. Odličnu formu s početka sezone Seligman je potvrdio u kvalifikacijama mitinga u Ljubljani gdje je osvojio prvo mjesto. Nažalost, u finalu je pokušao izvesti još zahtjevniju vježbu, pri čemu je pogriješio te zaslužio sudačku ocjenu 14.650 vrijednu konačnog 4. mjesta. Oba navedena natjecanja zbog ozljede je propustio drugi reprezentativac Tomislav Marković. Seligmanu i nadajmo se oporavljenom Markoviću predstoje završne pripreme za novo osječko izdanje svjetskog kupa koje će se od 28. travnja do 1. svibnja održati u Gradskom vrtu. Sa sunčanim vremenom, kako je i počeo ovaj tjedan, nastavit će se vremenske prilike i tijekom utorka. Povremeno se očekivati može malo i umjereno na oblaku. Puhat će slab do umjeren jugozapadni vjetar. Temperature u blagom porastu, najniža jutarnja kretat će se između 6 i 11, najviša dnevna uglavnom između 18 i 23 stupnjeva Celzijevih, koliko će dosegnuti u Slavoniji.